Dobar dan svima, već znate kako je. Kad neka mjesta volimo, rado im se vraćamo. Tako nas, eto, opet u Vrtnom centru Viškovo. S nama je gospodin Predrag. Evo, zadnji put smo pričali o biljkama, ovoga puta više nas zanimaju vrtovi i okućnice. Što sve Vrtni centar Viškovo ima u svojoj ponudi? Pa ovako, znači Vrtni centar Viškovo ima kompletan asortiman za uređenje okućnice, znači počevši od početne faze uređenja do završne faze. Sad u kratko vrijeme vrlo je teško u stvari sve isprezentirati, pa bi ja zato u stvari iskoristio sad i priliku da pozovem sve one koji do sada pogotovo nisu bili u Vrtnom centru, znači da dođu i da se uvjere u našu uslugu i stručnost. Što se tiče znači samog proizvoda i uređaja, da bi uopće krenuli u realizaciju, znači potreban je prvo neki alat. To su znači ručni alati, isto tako imamo znači motorne uređaje, možemo naglasiti da smo zastupnici štila i imamo znači servis štila. Isto tako znači imamo električne uređaje i aku uređaje koji se sve više u posljednje vrijeme koriste. Što se tiče proizvoda, znači mogli bi krenuti, imamo razne vrste zemlje, supstrate, tu su znači kamenčići, razni kameni obluci, rubnjaci, travni, busen, umjetni i prirodni, razne umjetne živice, dekorativne kore, i tako dalje, sad da ne nabrajam sve, uglavnom znači sve možete kod nas naći u Vrtnom centru. Naravno tu su još i vrtne ploče i opločnici koji su isto dosta bitni, znači od proizvođača Semelrock. Evo, odlično, sve ste nam rekli, najbolje da ljudi dođu i sami se vjeruju u ponudu. Tako je, da, mislim da je to u stvari najbolji način. Može. Hvala vam lijepo. Evo, mi nastavljamo, imamo još nekoga ko će malo popričati s nama i da doznamo više. U svakom slučaju, kako gospodin Predrag rekao, najbolje da dođete osobno i uvjerite se u ponudu. Isto tako mogu zavjeriti putem weba i društvenih mreža, pa isto onako škicnuti šta se tu sve krije. Da, naravno, imamo web stranicu, imamo znači i info@vrtnicentar.hr za sve upite. Nastojimo znači ono što nemamo u ponudi isto tako da naručimo i da ugodimo svakom krajnjem korisniku. Nakon što nas je Predrag uveo u svijet vrtova i okućnica, vrijeme da saznamo malo više i o vazama. S nama je Ivana. Ivana, dobar vam dan. Evo, recite nam kakve vrste vaza ima u svojoj ponudi Vrtni centar Viškovo? Pa ovako, kod nas možete naći veliki izbor vaza i žardinjera od betona, terakote i plastike. Izdvojila bi ipak najpopularnije PVC vaze renomiranih evropskih tvornica Elho i Euro 3 Plast, čiji smo distributeri i uvoznici za Republiku Hrvatsku, koje će svojim modernim dizajnom i velikim izborom boja upotpuniti apsolutno svaki naš prostor u kojem boravimo, bio to dom, terasa, balkon ili nekakav poslovni prostor. Također u ponudi imamo, kako mi to zovemo, velike XXL vaze, promjera i do 2 metra, koje su podobne za sadnju velikih biljaka poput višegodišnjih maslina, palmi ili nekakvih drugih ukrasnih stabala ili grmova, te atraktivne LED svjetleće vaze koje će noću privući pažnju i prostor učiniti spektakularnim. Saznali smo jako puno o vrtovima, okućnicama, vazama, a evo što je po pitanju interijera naših privatnih i poslovnih prostora, što imate sve u ponudi? Tako je, ne smijemo zaboraviti na uređenje našeg interijera, odnosno našeg doma u kojem mi boravimo praktički većinu našeg dana. U ponudi imamo jako veliki izbor sobnog bilja, tako da ako se i ne možete odlučiti koji biste izabrali, tu je naše osoblje koje će vam dati stručan savjet i reći kako se brinuti o njemu. Također za one koji misle da se ne znaju brinuti o njemu, odnosno vjeruju da nemaju vremena za tako nešto, imamo i umjetno bilje i stabla koja su svojim izgledom zaista liče kao da su pravi. Tako da, evo, dođite, posjetite nas i sigurno ćete naći nešto za sebe ili za nekakav svoj kutak u svome domu. Evo, hvala vam lijepo, doista sve za vrt i dom pronašli smo na jednom mjestu. Pozivamo vas da i sami posjetite i uvjerite se u veliku ponudu. Hvala vam lijepo. Hvala i vama na posjeti.